Dobrodošli na moj kanal Repeticije matematike. Kada rješavamo linearne jednadžbe, nepoznanice najprije stavimo na jednu stranu, a poznate na drugu. Pritom moramo voditi računa o preznacima. U prvom slučaju x ide na lijevu stranu pa je minus x, minus 13 ostaje na desnoj strani i zadržava predznak, 86 prelazi iza jednaka pa mijenja predznak. Nepoznanica ne može biti negativna, pa ćemo cijeli izraz pomnožiti sa minus 1 kako bi dobili da je x jednako 99. U b zadatku je slično. Minus x jednako je 9, množimo cijeli izraz sa minus 1, pa imamo x je jednako minus 9. U C jednadžbi je malo drugačija situacija, imamo razlomak. Da bismo riješili ovu jednadžbu, najprije ćemo se riješiti nazivnika, pa ćemo cijeli izraz pomnožiti sa 2, pa imamo 5x puta 2 je 10x, 1 polovina puta 2 je 1, jer nam se naziv 2 i 2 pokrati. Da bismo dobili konačno rješenje, cijeli izraz moramo podijeliti s 10 i naše konačno rješenje x je jednako 1/10. U drugom zadatku je slična situacija. Najprije nepoznanice stavimo na lijevu stranu, 2 prelazi na suprotnu stranu jednakosti pa mijenja predznak u minus, 15 zadržava predznak, 12 prelazi na drugu stranu jednakosti pa mijenja predznak u minus. Minus 2x jednako je 3, cijeli izraz dijelimo s 2 i dobijemo da je x jednako minus 3 polovine. Ovo je nepravi razlomak, možemo ga pretvoriti u mješoviti broj, pa je naše konačno rješenje x je jednako minus 1 polovina. U b zadatku situacija je slična, imamo dvije nepoznanice, plus 7x ostaje na lijevoj strani i zadržava predznak, minus 7x prelazi na suprotnu stranu jednaka pa mijenja predznak u plus. 6 zadržava predznak, 13 prelazi na drugu stranu pa mijenja predznak u minus. 14x jednako minus 7, cijeli izraz ćemo podijeliti sa 14. Da bi dobili rješenje nepoznanice, uvijek dijelimo s brojem uz x, odnosno s brojem uz nepoznanicu, pa tako imamo minus 7 četrnaestina. Ovo možemo skratiti sa 7, 7 dijeljeno 7 je 1, 14 dijeljeno 7 je 2, pa je naše rješenje x je jednako minus 1 polovina. U trećoj jednadžbi također imamo dva broja uz x, minus 3x ostaje na lijevoj strani i zadržava predznak, minus 21x prelazi na suprotnu stranu pa mijenja predznak u plus. 11 zadržava predznak, 16 prelazi na drugu stranu pa mijenja predznak. U konačnici imamo 18x jednako minus 5, cijeli izraz dijelimo sa brojem uz x, a to je 18. X je jednako minus 5 18. U ovom slučaju ne možemo skratiti ništa, pa je to konačno rješenje. Da bi riješili ovu nejednadžbu, najprije se moramo riješiti nazivnika. Od brojeva 3, 6, 5 i 2 tražimo najmanji zajednički višekratnik. X ima nazivnik 1. To je broj 30. 30 dijeljeno 3 je 10, puta 5 je 50x. 30 dijeljeno 6 je 5, puta 1 je minus 5. X ima u nazivniku 1, 30 dijeljeno 1 je 30, puta x je 30x. 30 dijeljeno 5 je 6, puta 4 je 24x i 30 dijeljeno 2 je 15, puta 3 je 45. Sada imamo klasičnu jednadžbu, nepoznanica je na lijevu stranu, poznate na desnu, pazimo na predznak. Broj 56x jednako minus 40, broj uz nepoznanicu 56x uvijek ide u nazivnik, pa imamo x je minus 40 kroz 56. Kada to skratimo s 8, dobijemo da je to jednako minus 5/7. Druga nejednadžba sadrži u sebi mješovite brojeve, pa je najprije potrebno mješovite brojeve pretvoriti u razlomke. 6 puta 1 je 6, plus 5 je 11, pa je to 11 šestina. Imamo još jedan mješoviti broj, 1,3, 4 puta 1 je 4, plus 3 je 7, pa je to 7/4. Kada smo pretvorili mješovite brojeve u razlomke,
Opet se potrebno riješiti nazivnika. Najmanji zajednički višekratnik od brojeva 5, 6, 15, 1 i 4 je 60. 60 dijeljeno 5 je 12, 12 puta 3 je 36, 60 dijeljeno 6 je 10, 10 puta 11 je 110, 60 dijeljeno 15 je 4, puta 2 je 8, x ima u nazivniku 1, 60 dijeljeno 1 je 60 puta x je 60x, 60 dijeljeno 4 je 15, 15 puta 7 je 105. Opet nam slijedi nepoznanice na lijevu stranu, poznate na desnu, moramo voditi računa o predznacima. Minus 24x jednako je 3. Da bi doznali koliki je x, cijeli izraz dijelimo sa brojem uz nepoznanicu, u ovom slučaju to je minus 24. X je jednako minus 3 24. Ovaj razlomak možemo kratiti sa 3, pa dobijemo da je to minus 1/8. Sada su na redu problemski zadaci. Koji broj uvećan za 14 daje minus 4? To nam je najlakše zapisati u obliku x plus 14 jednako minus 4. Sada imamo jednadžbu s jednom nepoznanicom. X je nepoznanica koja ostaje na lijevoj strani, minus 4 zadržava predznak, 14 ćemo prebaciti na desnu stranu, pa mijenja predznak u minus. Traženi broj x je jednako minus 18. Drugi zadatak, kojem broju treba dodati 6 pa taj zbroj pomnožiti s 4 i oduzeti sa 7, da bismo dobili 5. Kojem broju treba dodati 6? Znači nekom broju x ćemo dodati 6 i taj izraz staviti u zagrade pa ćemo pomnožiti s 4. Cijelom tom izrazu ćemo oduzeti broj 7 i to nam je jednako 5. Imamo klasičnu jednadžbu koju ćemo riješiti na način da najprije pomnožimo 4 sa svakim brojem u zagradi, pa imamo 4x plus 24 minus 7 jednako 5. 4x je nepoznanica, ostalo su poznati brojevi koji idu na desnu stranu. 4x jednako je minus 12, kada cijeli izraz podijelimo sa 4, dobijemo da je x jednako minus 3. Ako imate pitanja, napišite ih u komentarima. Nadam se da vam se video svidio i da ćete ga podržati klikom na ikonicu sviđa mi se.